jebo. Štefi, Ti na to komene, gdje je ujak, vidi. Gdje je ujak? Štefi, Eno ga. odi. Ujaka. Jesi ti smotan, na. Tani, Na. op, op. Op. Čekaj, pa nije pojeo valjda. Je. Sve. Evo i Opla. polizu. Ispala polizu. Čekaj. Sad će to Bobi. Poliješ ga, pa. O, čekaj. Bobi, nisam vidio kupi. Bobi, mi ću Bobija ponijeti sa sobom. Kući. Da kupi po podu što njemu ispane. Evo još? Sam ja? Gdje je ujak? Odi vam, Stjepane, odi vidi. Odi. Bravo. Bobi! Bobi ga se... Bobi!